Gospodo kadeti, pozdrav! Pozdrav! Himna Bosne i Hercegovine. Od danas ste dio strukture uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona, čime smo bogatiji za 100 policijskih službenika. Danas je svečan dan za našu zajednicu i za sve nas okupljeni. Svjedoci smo polaganja zakletve nove generacije policajaca. Svečano izjavljujem da ću se u svom radu pridržavati Ustava i zakona Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine i Zeničko-Dobojskog kantona, da ću dužnosti i obaveze policijskog službenika vršiti savjesno i odgovorno, da ću svim svojim snagama štititi prava, slobode i sigurnost svih građana i da ću poslove i zadatke policijskog službenika odgovorno izvršavati i u slučajevima kada izvršavanje tih poslova i zadataka dovodi do opasnost svojom životom. Ja sam policijski službenik Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. Čestitamo.